Hvala Isus i Marija, dragi prijatelji, znate li koje čudo je priznato za proces buduće kanonizacije proglašenja svetim blaženog Pier Giorgia Frassatija koja će se dogoditi 3. kolovoza 2025. godine pri svečanom završetku jubileja mladih u godini jubileja 2025. Radi se o sljedećem čudu. Imao sam s mladima milost za to čudo saznati još prije više od godinu dana kad smo bili na hodočašću u Torinu i Poloneu stopama blaženog Frassatija i njegova još uvijek živa 97-godišnja nečakinja Vanda nam je rekla da se pomolimo da priznaju čudo koje je stiglo u Vatikan, u kongregaciju za nove svece i blaženike. Čudo se dogodilo 2019. u Los Angelesu, gdje je jedan bogoslov koji voli sport, osobito košarku, igrao sa drugim bogoslovima košarku i doživio puknuće Ahilove tetive, što je vrlo bolan oporavak od godinu dana u prosjeku. Liječnik je napravio pretragu magnetske rezonancije i utvrđeno je da je tetiva dosta stradala i da je vrlo komplicirana situacija i uputio ga je na hitne zahvate. A on je počeo moliti devetnicu, Pier Giorgio Frassatiju, i negdje u sredini devetnice, dok je bio sam u kapelici, molio se, doživio jednu silu odozgor, silu duha Božjega, vatru duha svetoga koja je zahvatila čitavo njegovo biće, ljubav Božja. Gorile su mu i noge, kaže, osjetio jednu toplinu i silu i snagu u svojoj nozi gdje mu je tetiva stradala i nakon toga tetiva je potpuno i trenutno bila oporavljena, što je potvrđeno nalazima, dakle postoje nalazi koji dokazuju to potpuno i trenutno ozdravljenje koje je po ljudski nemoguće. I to čudo je najprije priznato u biskupiji Los Angeles i poslano u Vatikan. A mi smo imali milost biti u Torinu i Poloneu baš u te dane kada je dokumentacija stigla u Vatikan, tako da smo znali za to čudo još i prije godinu dana. A sada znamo da je upravo to čudo priznato za buduće proglašenje svetim 3. kolovoza. Mladi, kogod može, pođite na taj veliki događaj gdje će biti mladi iz cijeloga svijeta. Diljem svijeta je stotine i stotine zajednica, humanitarnih udruga, planinarskih društava, sportskih organizacija koje nose naziv po budućem svecu Pier Giorgio Frassatiju. Neka vas prati moćan njegov zagovor, nadahnjuje primjer njegova života, osobito ako ste mladi, ali naravno neka vas prate i svi sveci i blaženici. Svako dobro i Božji blagoslov.